Portal Narod HR me je zamolio da prokomentiram odlične reakcije na moju novu pjesmu Ne boj se. Ja sam zadovoljan s time da je u samo 3 dana čak 500.000 ljudi pregledalo moju novu pjesmu Ne boj se i drago mi je da su na nju pozitivno reagirali kao i na njen spot. Posebno mi je drago da su ljudi prepoznali poruku pjesme, a i ulogu hodočasnika koji će nastaviti kroz ostale nove pjesme i spotove sa budućeg novog albuma kao hodočasnik obilaziti hrvatska povijesna, kulturna, vjerska, legendarna mjesta kao nastavak cijele moje priče, opisivati pjesmama teme sažete općenito životom, našom tradicijom, domoljubljem i duhovnošću i svem onome što nas je kao narod obilježilo. Mogu slobodno sada najaviti da ću gledati šta prije pripremiti i pustiti u eter još jednu pjesmu i njen spot, pa ćemo, nadam se, imati priliku prokomentirati, čuti, vidjeti gdje će to hodočasnik hodočastiti i koju priču ispričati.